Plovidbu i razgled ovog lijepog arhipelaga započet ćemo posjetom administrativnom središtu otoka, mjestu Cres, u kojem se nautičarima nude čak 2 marine, ona u samoj gradskoj luci i druga smještena u južnom kraku uvale. Zanosan mediteranski ugođaj u Cresu je nadopunjen renesansnim duhom pučke gradnje i mletačkim utjecajima, pa se svakako vrijedi prošetati brojnim ulicama i kalama. Promotriti južna i sjeverna gradska vrata, okruglu kulu na sjeverozapadnom uglu grada, crkvene tornjeve, grbove na pročeljima, zaviriti u pokoje dvorište i naposljetku uživati u slikovitom prizoru creskog mandrača koji je sastavni dio glavnog gradskog trga. Neki će gradom poželjeti i rekreativno protrčati ili pak okusiti sjajnog brancina u pećnici u dobrom restoranu Bellona. Aktivnim putnicima savjetujemo i izlet u 3,5 km udaljeno seoce Loznati, gdje se otvara lijep pogled na istočnu obalu otoka i gdje se u idiličnom pučkom ugođaju konobe Buka Letta može okusiti legendarna pohana creska janjetina. Zaplovite li prema jugu, ne valja vam odmah napustiti prostrani Creski zaljev, jer se u njegovom južnom kraju smjestilo prvo otočko Dream Point odredište, prelijepo mjestašce Valun. Nautičari se u Valunu mogu vezati uz 30-metarski mol ili pak sidriti ispred samog mjesta, a potom se okupati na plaži i prošetati do župne crkve u kojoj je izložena znana valunska ploča iz 11. stoljeća pisana glagoljicom. Vrijedi se uspjeti i do crkvice Svetog Marka ponad mjesta, a potom vratiti do luke gdje ćete u sezoni naići čak i na nadrealne elemente azijskog ugođaja. Znatiželjnim gastroistraživačima savjetujemo posjet restoranu na moru, gdje uz uobičajene morske delicije možete od vlasnika naručiti i tradicionalni creski recept kalandraku, točnije janjetinu u umaku s palentom. Ako vam je brod na sigurnom vezu, vrijedi se potruditi i odvojiti neko vrijeme za cestovni posjet obližnjim Lubenicama, najzačudnijem creskom predpovijesnom naselju smještenom na impresivnoj 378 metara visokoj litici koja se strmo obrušava prema moru. U mjestašcu valja uživati u impresivnom pogledu na zapadnu otočku obalu i prošetati se 2 krivudavim ulicama u kojima danas živi 43 stanovnika. Napustit ćemo Lubenice i Valun, zabroditi prema jugu i mimo ići otočić Zaglav, te se nakratko zaustaviti u idiličnoj uvalici Sveti Ivan, gdje se možete usidriti, okupati na lijepom žalu, a ukoliko ste propustili cestovni posjet Lubenicama, odavde do njih prošetati u planinarskom duhu strmom kozjom stazom. U nastavku plovidbe valja posjetiti i narednu uvalu imenom Žanja, ponajviše zbog slikovite podvodne spilje imenom Plava grota, čiji ćete naziv u potpunosti razumjeti tek uplivate li ili poradi plime uronite li u njenu unutrašnjost koja najljepše prizore nudi pred sam zalaz sunca. Nakon koje 4 nautičke milje iza uočljivog rta Kijac smjestila se Martinščica, dobro zaštićena lučica u kojoj probleme stvaraju tek južni vjetrovi i u kojoj se može vezati uz mol na istočnoj ili pak vanjsku stranu mola na zapadnoj strani. Susjedno naselje Miholaščica turističkog je i vikendaškog ugođaja, pa nautičarima valja nastaviti prema jugu sve do dobro zaštićene uvale Žal, podno mjesta Ustrine, gdje muljevito dno nudi dobro sidrište kako u sjevernom kraku imenom Porat, tako i u južnom kraku pod nazivom Banestrovica. I evo nas do još jednog creskog bisera, drevnog osora, znanog antičkog pristaništa za one koji su od Venecije brodili prema Otrantu. Vezati se ovdje možete na zapadnoj rivi, a i na istočnom dijelu, no u svakom slučaju prilikom pristajanja pripazite na snažne struje koje prolaze kanalom koji odvaja otok Cres i Lošinj, a prokopan je još u rimsko doba. U samom kanalu najmanja je dubina 2 metra, a most se za prolaz brodova otvara u 9 i 17 sati. Osor je gradić muzej i svaki je njegov kutak vrijedan pogleda. Nakon što vas u mjestu pozdrave dopadljivi ronioci,
prošećite današnjom gradskom jezgrom u razgled vijećnice i arheološkog muzeja, crkve Svetog Gaudencija, zaštitnika grada i Osorskog akvatorija, preko ostataka Franjevačkog samostana ponad Lijepog žala, gradskih zidina, sve do antičke ostavštine i drugih brojnih dokaza bogate i burne osorske povijesti. U plovidbi Lošinjskim kanalom prema južnoj punti Cresa i rtu Suha posjetit ćemo i dva dobra zakloništa od bure. Prvo je zaklonište u uvali imenom Kaldonta, dok naredna nosi naziv Martinščica, a u obje se vrijedi usidriti i okupati. Razgled istočne obale Cresa započet ćemo od samog juga, točnije od dopadljivog mjestašca Pogana i pripadajuće uvale Jadriščica, gdje se može pristati uz unutrašnju stranu kraćeg lukobrana na dubini od 2 metra ili pak sidriti na pješčanom dnu. Imate li sreće, u gostionici Pogana Zlatka Matušana na terasi tik do mora uz uobičajenu ćete riblju ponudu naići i na odličnu jaretinu Inforno, koju nipošto ne valja zaobići. Iznimno razvedena jugoistočna obala Cresa nudi čitav niz lijepih uvala. U prvu od njih, imenom Baldarin, valja međutim uplovljavati s oprezom, pazeći na hrid pred njenim istočnim krajem. Naredna, imenom Meli, ugodna je za sidrenje i kupanje, no i u njoj valja biti oprezan, jer za oseke možete zapeti opješčani sprud smješten nekako po sredini vale. Prije nastavka puta uza samu Cresku obalu prema sjeveru, vrijedi doploviti i do začudno razvedenog otočića Trstenik, kojeg ćete prepoznati po svjetioniku, a čije lijepe istočne obale kriju opasne pličeve i pluseve. Intenzivna razvedenost dočekat će vas i na povratku Cresu, odmah iza rta Kolorat, gdje se smjestila istoimena uvala, podosta popularan nautički rezervat. U pravom izobilju vala i valica podno naselja Punta Križa zavirit ćemo nakratko u Majišku, a potom i onu najdublje uvučenu pod nazivom Ul. U nastavku plovidbe istočnom obalom prema sjeveru valja još jednom nautičare upozoriti na već spomenutu zločudnu buru, kao i na činjenicu da ovaj dio obale ne obiluje naseljenim mjestima. Zapuše li bura, uvala Toveraščica neće predstavljati dobro zaklonište, a u daljnjem se istraživanju Cresa svakako vrijedi zaustaviti oko otočića Mali i Veliki Čutin, te po mogućnosti zaroniti. Podmorje ovog mini akvatorija naime jedno je od najatraktivnijih na čitavom Jadranu. Do spomenutih otočića smjestile su se i uvale Galboka i Meli, od kojih ova potonja pruža koliko toliku zaštitu od bure. Naredna uvala imenom Koromačna lučica je i kupalište mjesta Belej, pa su mještani ovdje izgradili i lukobran, pred čijom je glavom međutim čitav zbir pluseva. U nastavku ćemo prema sjeveru dugo ploviti bez dobrog zakloništa i veće uvale, a prva na koju ćemo naići jest Kruščica. Naredna pak imenom Poje nudi lijepo žalo i mogućnost sidrenja i kupanja. I na posljedku, za oproštaj s Cresom, odabrali smo našu drugu Dream Point otočku destinaciju, prelijepi predpovijesni gradić Beli, star više od 4000 godina. Smješten na samom sjeveru istočne otočke obale s dopadljivom lučicom i pripadajućim šljunčanim žalom, Beli ne nudi dobru zaštitu od mogućih hirova bure, no sve drugo u njemu i oko njega više je no vrijedno posjeta i prestižnog Dream Point epiteta. Započnimo s nizom panoramskih vizura ovog creskog bisera. Nastavimo šetnjom idiličnim gradskim uličicama. Posjetimo potom ekološki rezervat zaštićenih bjeloglavih supova, kojima je, kao i nama, Beli nesumnjivo svojevrsno Dream Point odredište. Bacimo pogled i na poneku crnu ovcu, da bismo sve zasluženo oplemenili posjetom gastronomskoj oazi iznimne kakvoće, restoranu Beli. U ovom će vam gurmanskom kutku ponuditi čitav zbir začudnih autohtonih recepata, od kojih posebno izdvajamo gulaš od janjećeg dropčića,
i janjetinu u bijelom vinu. Iako umjetno razdvojen, pa potom i umjetno pripojen Cresu, otok Lošinj nautičarima i putnicima nudi drugačije prizore od svojeg susjeda. Plovidbu oko njega započnimo pogledom na impresivnu Osorščicu, 589 metara visoku klimatsku branu južnog dijela otoka i nautički orijentir kojeg ne možete promašiti. Zaplovit ćemo potom zapadnom obalom Lošinja i posjetiti uvalu Liska, dobro sidrište i ugodno kupalište s lijepim žalom. A zatim ćemo prema jugu sve do trokrake vale Zabodaski, u kojoj onaj zapadni krak predstavlja najsigurnije zaklonište. Naredna, prostrana uvala Artaturi nudi čitavo bogatstvo Krakova, pa je time i postala znano nautičko odredište. Njenu popularnost svakako dopunjuje i kvalitetan restoran Artatore, u kojem će vam gostoljubivi domaćini ponuditi raznorodne delicije, od kojih najtoplije savjetujemo konzumaciju pašte s grancibulom i brancina iz krušne peći, premda će ljubitelji hlapa i jastoga ovdje također doći na svoje. Zabrodimo do podulje luke Mali Lošinj, no prije pristajanja bacimo pogled na slikoviti prolaz most koji razdvaja otok Koludarac i Lošinj, kojim mogu proći tek oni pliće gaza. Sam Mali Lošinj, najveći otočni grad Jadrana, nautičarima nudi podulju rivu za privez, jednu gradsku pontonsku polumarinu, kao i marinu u zapadnom dijelu do prolaza Privlaka. Nakon što ste odabrali gdje smjestiti brod, valja vam u razgled ovog gradića izrazito turističke i pomorske orijentacije. Prošećite do šumovite uvale Čikat, u kojoj vrijedi zabrana sidrenja. Okupajte se u bistrom moru i razgledajte skladne vile iz prošlog stoljeća ili pak svratite do istočne strane otoka i lijepih kupališta uokolo uvale Baldarka. U Malom Lošinju večer i noć nude bogatu ponudu okusa i zabave. U odličnom ćete restoranu Corrado tako uz novovijeke recepte moći okusiti ponešto i od tradicionalne lošinjske kuhinje, a mi vam posebno preporučamo gulaš od janjetine s domaćim njokima, rižoto od grancigule ili palačinke s blitvom. Restoran Barakuda iznenadit će vas pak radikalno drugačijom gastroponudom koju čine karpaccio i sashimi od tune ili brižno pripravljeni slani inčuni. Nakon objeda, do sitnih ćete pak sati moći uživati u koktelima i općem ugođaju popularnog bistroa Preko, a ujutro, prije no što ćete isploviti, opskrbite se na gradskoj ribarnici ili osobenim prodajnim mjestima prirodnog voća i povrća. U nastavku plovidbe prema jugu čeka vas nekoliko izrazito lijepih otočkih uvala poput one dvokrake imenom Sunfarni, nautičarima znane i popularne Krivice, oplemenjene gustom borovinom, naredne imenom Balvanida, te posljednje u osebujnom nizu pod nazivom Plijeski. Plovidbu istočnom obalom Lošinja započet ćemo posjetom prelijepim sidrištima i kupalištima obližnjih otoka Male i Velike Orjule, koji nautičarima nude potpunu punoću i prirodnost hrvatskog Mediterana. Potom ćemo zabroditi prema sjeveru i baciti pogled u uvalu Jamna, da bismo nakon nepune 2 milje pristali uz mol lijepe ribarske lučice Rovenska, čiji je lukobran postavio tadašnji vojvoda i kasni meksički car Maksimilijan. U Rovenskoj valja zaviriti i u najstariju otočku uljaru, u kojoj masline hladnim prešanjem i danas daju prvorazredno ulje. U susjednom Velom Lošinju mjesta za vez naći ćete uz južnu obalu. Prošećite rivom i ulicama ovog šarmantnog gradića, a ukoliko ogladnite, zanimljiv izbor mediteranskih hladnih predjela nudi sofisticirani hotel restoran Grbica, smješten na brežuljku ponad starog grada. Na putu prema sjeveru zastaćemo u istočnoj luci Malog Lošinja, uvali Sveti Martin,
a potom proći kraj praktičnog kanala Privlaka s najmanjom dubinom od 2,5 metra i mostom koji se dnevno za prolaz plovila otvara u 9 i 18 sati. Obilazak otoka završit ćemo u Nerezinama, gdje se možete vezati uz čak 3 mola i rivu gradske lučice i gdje zlu ne trebalo, u slučaju nekog kvara, pomoć možete potražiti u malom mjesnom brodogradilištu. Opći dojam gradića upotpunit će ponuda školjaka konobe Meduza, u kojoj ćemo vam posebno skrenuti pozornost na delikatne i rijetke kapelunge. Plovidbu sjevernim Jadranom oplemenit ćemo posjetom manjim, no nautičarima podjednako zanimljivim otocima ovog arhipelaga. U tom smislu doplovit ćemo prvo do Unija, gdje će vas na istočnoj obali dočekati impresivne vele stijene koje najavljuju ulazak u prostrani zaljev jedinog otočkog gradića Unije. Privez se, imate li ljetne sreće, može naći uz jedini mol, a za utihe u zaljevu se može sidriti i na pjeskovitom dnu pred prostranom šljunčanom plažom. Za gladne i žedne ugostitelj Jozo očistit će svježu ribu. Domaće se žabe pak odlikuju nepojmljivom miroljubivošću, a u Unijama ćete zaista moći uživati i u rijetko lijepim prizorima sumraka. Zapadna strana otoka u znaku je lijepih uvala. Nautičarima valja tako uploviti, usidriti se i okupati u uvalama Vognišća i Potkujni, dok je treća, imenom Maračol, nadaleko znana i iznimno popularna među rekreativnim moreplovcima. Krenete li od Lošinja prema zapadu, nakon 6 nautičkih milja stići ćete do otoka Suska, koji se poradi brojnih razloga našao na prestižnom spisku odabranih Dream Point lokacija sjevernog Jadrana. Ovaj, kako prirodni, tako i društveni fenomen Jadrana i Mediterana, pokriven je debelim naslagama pješčane zemlje, a kako na njemu rastu tek vinogradi i trstika, doima se kao da pripada nekom drugom podneblju. Autentičnost otoka predstavlja i osobena narodna nošnja, a 188 današnjih stanovnika govori jednako osobenim dijalektom. Na Susku se za mirna vremena vrijedi usidriti i okupati na prelijepoj pješčanoj plaži uvale Dragoča, a potom se uz dužan oprez poradi pličina možete vezati uz mol pod lukobranom. Nakon iskrcaja vrijedi vam prošetati glavnom pješčanom ulicom do Brežuljka, gdje je smješteno staro naselje pod nazivom Gornje selo. U novijem pak Donjem selu naići ćete na odličnu ponudu plave ribe i lokalnih vina u dopadljivoj konobi imenom Megi. Sve u svemu, ovaj je nadrealni Dream Point otok zaista vrijedan posjeta i boravka. Kad se pomno zagledate u pomorsku kartu, tlocrt otoka Raba neodoljivo će vas podsjetiti na nekog začudnog morskog raka. Poput mnogih jadranskih otoka, Rab također ima 2 lica i 2 karaktera. Ono istočno, naime, surovo je, visoko, ogoljevo, a za iznenadne bure i iznimno opasno, dok zapadna obala otoka nudi putniku i moreplovcu potpuno blagost u svojoj razvedenosti. Rabsko lutanje započet ćemo pogledom na Barbatski kanal, od kojeg ćemo se zaputiti prema luci grada Raba, najvećeg otočkog naselja. Nautičarima se u Rabskoj luci nudi uređena acimarina, no i dugačka vela riva, čijih je posljednjih 300 metara namijenjeno nautičkom i inom neformalnom brodskom prometu. Vrijedi se posvetiti ovom lijepom povijesnom gradu, prošetati njegovim uređenim kamenim ulicama, zagledati u brojne zvonike, trgove, osjetiti i dio noćnog ugođaja i na posljetku začiniti posjet okusom odlično spravljenog crnog rižota ili tjestenine s morskim plodovima u restoranu Rio. Isplovit ćemo iz Raba i zaviriti na trenutak u lijepi zaljev Sveta Eufemija, podno gradskih zidina, pogledati i popularna kupališta turističkog naselja Suha Punta,
pa nastaviti prema zapadu u susret pravoj simfoniji pitomih uvala i žala. Prva je od njih Gožinka s malim molom i sezonskim restoranom, a u narednoj Čifnati lijepo je pješčano žalo i izvor pitke vode. U sljedećoj pod imenom Krištofor treba tek pripaziti na grebene u sjevernom kraku, dok susjedna Litovica mami na sidrenje i kupanje u oba svoja kraka. Najbolje pak zaklonište nudi posljednja u ovom nizu, Sveta Mara, gdje se sidriti može na ugodnim dubinama od 5 do 7 metara. Zađemo li iza rta Kalifront, doplovit ćemo do prostrane Kamporske drage koja nudi poneko manje žalo, no najljepše je sidriti i kupati se uokolo Punte i otočića Maman, Sridnjak i Šajlovac, gdje je međutim treba ploviti oprezno zbog brojnih pličina. U dnu prostrane Supetarske drage krije se pak druga otočka marina s 5 pontonskih molova. Iza samog rta Sorinj neobična je uvala pod imenom Morića Dražica, a u dnu prostrane uvale Lopar leži istoimeno mjestašce i trajektni pristan. Neobične prizore u nastavku plovidbe nude brojne, mahom plitke uvalice razasute uokolo poluotoka iza rta Stojan, na čijem se istočnom kraju u uvali Crnika smjestio znani turistički centar San Marino. Plovidbu ovim akvatorijem završit ćemo posjetom Jadranskom Alcatrazu, impresivnom Golom otoku, na kojem su i danas vidljivi tragovi nekadašnjeg zloglasnog zatvora, a koji bi jednoga dana mogli poslužiti i u neke osmišljene turističke svrhe. U daljnjem ćemo istraživanju sjevernog Jadrana posjetiti još jedno šarmantno Dream Point odredište, najjužniji otok Lošinskog arhipelaga, dopadljivi Ilovik. Kako od davnina, tako i danas u prolazu između Ilovika i otočića Sveti Petar znano je sidrište, koje je za potrebe novovjekih rekreativnih pomoraca oplemenjeno s 40-ak bova, a mjesta za privez zna se naći i s južne strane Poduljeg mola. Pitomo mjestašce Ilovik obiluje toplom i prepoznatljivom mediteranskom scenografijom kojom dominiraju posteljina na vjetru, mjesna crkvica, bunar, glavna ulica, galeb na dimnjaku i mandrač s mjesnim barkama. Glad i žeđ pak najuputnije je ovdje zadovoljiti u konobi Belej, gdje će vam rado pripraviti punjene jadranske lignje, belejsku palentu ili škarpinu u pečnici s povrćem. Preplovivši sjeverni Jadran, približili smo se kraju još jednog Dream Point video izdanja. Kako bi održali lijepu tradiciju, i ovaj ćemo se put od vas oprostiti glazbom, i to autentičnom temom iz Lošinskih Nerezina. Nautički video peljar sjevernog Jadrana, poput ostalih naslova, također će redovito doživljavati svoja oplemenjena izdanja, a vjerne kupce i gledatelje podsjećamo na naš Dream Point klub ljubitelja mora, lučica, otoka i uvala. Pošaljite nam stoga dopis, e-mail ili telefaks poruku s vašim zapažanjima i postanite tako članom kluba, a one najvjernije očekuju budući popusti i lijepe nagrade. Poštovani nautičari i svi drugi zaljubljenici hrvatskog Jadrana, i ovom prigodom želimo vam ugodnu plovidbu i dobro more.